Cijenjeni gledatelji, dobar dan želim. Vi pratite Etnikum, emisiju o nacionalnim manjinama u kojoj vas danas vodimo u Zmajevac, turističko odredište u općini Kneževi Vinogradi. Imaćete priliku vidjeti što Zmajevčani nude turistima osim dobre kapljice vina i gastronomske ponude. Tako ćete upoznati vinoteku, zavičajni muzej i ekoturistički posjetiteljski centar. Dobru zabavu vam želim. Zmajevac, mađarsko selo u općini Kneževi Vinogradi, nudi niz zanimljivih sadržaja turistima koji posjete selo. Ovo mjesto priča o bogatom vinskom i gastronomskom kraju i vinskim cestama. No, ne smijemo izostaviti niti ekocentar, zavičajni muzej i vinoteku koje se vežu uz tu priču. Ovaj put Zmajevac smo i mi posjetili kao turisti. U Zmajevcu smo u zavičajnom muzeju da vam predstavimo da nije samo važno doći kušati dobru kapljicu vina i posjetiti vinske ceste, nego ima tu i puno više sadržaja što vrijedi pogledati. Jedan od njih je, kao što sam rekla, i zavičajni muzej. Pozdravljam Gabrielu Gershmer, voditeljicu tog muzeja i vinoteke, i uglavnom ovdje je i sjedište udruge Surduk. Gabriela, recite nam, budući da smo prvo u tom zavičajnom muzeju, u tom prostoru, gdje se točno nalazimo, gdje ste svo to bogatstvo nabavili? Dobar dan, lijep pozdrav gledateljima i gledateljicama. Ni ne znam ni sama gdje to sve početi. Znači, sama kuća gdje se sada nalazimo je sagrađena u 19. stoljeću. Služila je i kao stanovi za svećenike, zatim je ovdje bila škola, vrtić, te 79. Brehnja i Julija, čije ime i danas nosi vinoteka i zavičajni muzej, dobila je ovu kuću i uredila zavičajni muzej. Sama izložba inače se prije toga nalazila na Kalvinskoj vinskoj cesti ili u Deax u Ehtuku u jednom podrumu. Zatim 79. u 5. mjesecu, gospođa Julija, kad je sve donijela ovdje i složila izložbu, tjedno te i puta su ljudi mogli posjetiti muzej. Muzej je bio u funkciji sve do 90. Međutim, onda kad je rat izbio, sve je ostavljeno ovdje. Na milost i nemilost, nažalost, svih na, i 20 godina je sve ovdje stajalo. Ulazili su oni koji su htjeli, odnijeli su ono što su htjeli, ništa nije bilo zaštićeno. 2012. Županija je pokrenula projekt Wine Tour. To je projekt iz IPE još, jel, iz tog projekta je cijela kuća obnovljena. 2011. ja se još isto sjećam, ovu kuću možemo tako zamisliti da znači nigdje nije bilo vrata, nije bilo stakla na prozorima, a zemlje je bilo otprilike do koljena, znači jedno pola metra ovdje u ovoj kući. Onda je počela obnova kuće, 2013. je otvorena regionalna vinoteka, te sada u dijelu kuće se nalazi ta vinoteka. 2014. godine, da, naša udruga je tu vinoteku dobila na upravljanje i onda smo u biti suočili se s tim problemom da izložba se nalazi tu dolje u jednoj sobi, sve je nabacano, a znači uopće ne služi ničemu. Onda se naša udruga uhvatila tog posla i uz pomoć općine Kneževi Vinogradi, Saveza mađarskih udruga i sa Muzejom Slavonije, to je s djelatnicima njihovima, smo izabrali ono što se može izložiti i ponovo staviti u izložbu. Te onda u sljedećih pola godine smo polako slagali tu izložbu, eto danas imamo ovo što imamo. Ono što bih htjela svakako napomenuti, da sama izložba nekad je
Nekad je imala oko 2000 izložbenih stvari, a danas ovdje svega imamo 290. To mi ovdje u selu, i to moram napomenuti, uvijek svakom kažem i posjetiteljima isto, da nažalost stvari odavdje nisu uništeni ni ništa, nego su odnijeli ljudi koji su, spašavali su ljudi koji su zaboravili donijeti te stvari nazad. Pa onda ovim putem sve pozivam još jednom da oni koji nešto imaju kod kuće, što misle da bi pridonijelo našoj izložbi, da bilo kad mogu donijeti vamo u muzej. Da li posjećuju muzej turisti kada svrate u Zmajevac? Da, da, i vi ste na početku razgovora spominjali to da kad dođete u Zmajevac nije bitno samo vino i dobra klopa, ko što to mnogi misle. Mi, naša udruga, uvijek smo se trudili nekako spojiti tu kulturu koja nam je jako izuzetno bogata u ovom dijelu Bregenje, te opet dolazimo do tog dijela eno i gastro ponude. Ali međutim, vikendima imamo svakako buseve, oni koji dolaze na vinske ceste, imamo odličnu suradnju sa ugostiteljima, pa onda nekako funkcioniramo kao neka info točka za Zmajevac. Bilo kakva turistička informacija potrebna ljudima, onda dolaze kod nas. Pa onda usput im uvijek ispričamo nešto o našoj kulturi, o povijesti koja je također jako bogata, ne samo Zmajevac, nego od cijele, ne samo Zmajevca, nego od cijele općine, te i županije, cijele regije. Predmeti, znači da li su baš svi prikupljeni ovdje u Zmajevcu ili kao što ste vi napomenuli sa područja cijele općine, da li se vraćamo u prošlost Zmajevca ili u prošlost općine? Ovako, znači sama izložba se sada nalazi u dvije sobe. Mi smo dodali ovaj dio lijevo što možemo iza nas vidjeti te bačve. Ovu sobu smo pokušali malo vezati uz vino, kad već imamo vinoteku, pa onda iz vinoteke prelazimo u muzej, onda imamo tu sobu gdje je malo pomiješano i kako su nekad izgledali ti podehumi i bačve, a sa moje desne strane možemo vidjeti nekadašnju zmajevačku nošnju. Sama izložba, osim tih bačvi, jako malo smo dodali u izložbu, sve je iz nekadašnje izložbe, kao što sam već to na početku rekla, i izložbene stvari nisu samo iz Zmajevca. Gospođa Julija je inače bila učiteljica mađarskog i njemačkog jezika, to je književnosti, ovdje kod nas u školi u Zmajevcu. Ona je cijeli svoj život posvetila sakupljanju tih stvari i toj izložbi. Inače, ona se zvala Schneider Julijana i ona je čak i preumijenila svoje prezime u Brehenjaj i nikad nije osnivala obitelj, nego zaista cijeli svoj život je posvetila tome. Također dolje, onda sljedeća soba koju ćete vjerujem vidjeti na snimci, nalaze se stvari čak, to jest nošnje iz Slavonije. Inače, u nekadašnjoj izložbi po spisima smo imali više od 15 nošnje. Nažalost, od svega toga danas su ostale samo dvije nošnje. Znači, ne samo iz Brehenje, nego iz cijele regije su izložbene stvari. Znači, Julija, Baranje Julija je bila prava lokal patriota. Da li danas u Zmajevcu imate takve ljude? Da. Zato smo još uvijek ovdje i trudimo se, ne samo mi u Udehuzi, nego i u Kudu našem Jože Fatila, da ono što je ostalo, ono što još imamo ovdje, da njegujemo te običaje i da spajamo sa ovim novim nekim trendovima i da to sve pokažemo na neki zanimljiv način. Da znači i onim ljudima koji dođu ovdje da to bude zanimljivo. Pa onda tu bi se dotakla i same manifestacije Vinski Marathon i Dan sela, koje je također u našoj organizaciji. Imamo onaj zabavni dio za koje svi znaju popodne, a svi znaju i za taj dio i jako lijepo su prihvatili prijepodne kad mi pokažemo mađarsku kulturu, folklore, običaje, i mogu reći da posjećenost također i na toj manifestaciji
je jako lijepa i ljudi uvijek zaplešu sa našim folklorašima, tako da ponosni smo na to da smo uspjeli lijepo spojiti ugodno sa korisnim, kako bi se reklo. Da. Ipak je Zmajevac mađarsko selo, znači pretežito žive Mađari i nekad je bio grad i na to ste ponosni. Da, znači u 19. stoljeću, tj. Tokom povijesti Zmajevac je dva puta preoglašeno gradom Zmajevac, zadnji put u 19. stoljeću i ono što mi uvijek napomenemo da ta titula nikad službeno na papiru nije oduzeta. Inače sam pečat grada Zmajevca mislim da je sad, hvala Bogu, ne već samo u Zmajevcu, nego u cijeloj županiji, jer uz naše manifestacije je taj pečat poznat svima. To je onaj gdje se nalazi crkva, zvijezde, Dunav i vinograd. Mislim da sam s time i sve rekla o Zmajevcu. Inače, taj pečat onda stavljamo na majice naše, na čaše, na drešače čaša, na mape te sa vinskog merhatona. Pokušavamo svugdje to nekako opet spojiti tu taj povijest sa nečim novim u turizmu i što smatramo da je jako važno. A onaj prvi puta kad je Zmajevac bio grad, to je bilo za vrijeme Osmanlija. Ovdje se nalazila luka, bilo je jako važno pristanište zato što odavdje, Turci su odavdje nosili dalje sa brodovima ono što su pehi kupljali za puerez. Da li je to bio mošt ili grožđe ili pšenica, ali odavdje su onda nosili dalje. Znači, od uvijek je vinski kraj bio. Da, pa u zadnjih dvije godine i radimo na tome, u svim našim člancima i bilo šta izlazi u mediji, uvijek Zmajevcu dajemo titulu vinske prijestolnice. Iz zavičajnog muzeja preselili smo se u vinoteku koju smo već isto spomenuli. Ovdje se nalaze vina svih poznatih vinara sa područja općine Kneževi Vinogradi. Gabriela, kakva sve vina se ovdje mogu vidjeti ili se možda mogu i kušati? Znači sama vinoteka je za sad isključivo izložbenog karaktera, s tim da mi se trudimo da naši gosti poslije posjete vinoteci i zavičajnom muzeju gdje upoznaju u biti ono o čemu smo i dosad pričali, povijest Zmajevca, kulturu i nešto malo o vinima, oni imaju mogućnost otići na naše vinske ceste i prerobat u autentičnom ozračju kušat ta vina. Inače ovdje u vinoteci imamo 20 izlagača, ne samo sa područja općina Kneževi Vinogradi, nego imamo iz Vatine izlagače te iz Popovca, Deraža i Belog Manastira. Sama vinoteka je, kao što sam već isto napomenula, obnovljena iz projekta Wine Tour. I u sklopu tog projekta su još 4 vinoteke na 4 vinogorja cijele županije uređena, te jedna velika regionalna vinoteka u Osijeku je također uređena. Zato ovdje kod nas u vinoteci su izložena vina sa vinogorja Brehanje. Uvijek napomenemo i to da nam je jako žao malih proizvođača vina koji ne buteljiraju svoja vina i onda ne mogu izložiti ovdje svoje vino. Ali opet kažem vam, trudimo se uvijek naše goste poslati dalje i tim malim proizvođačima da vide kak je to nekad izgledalo. Pošto ti mali proizvođači još su sačuvali autentični izgled podehuma, a isto tako pošaljemo ih i dalje kod većih proizvođača vina, što je isto jako lijepi su ti podehumi i jako uređeni. Sve više dolaze turisti, ako se ne varam, ovdje u Zmajevac i zaista svi hvale naša vina. Vina su zaista kvalitetna i već neki nas uspoređuju i sa Vilanjom u Mađarskoj.
Da, pa mislim da svi dionici tuehizma ovdje, ne samo u Zmajevcu, nego u cijeloj županiji, mogu reći da smo jako ponosni. 2017. godina je bila jako uspješna po meni. Grad Osijek je odnio titulu top destinacije kontinentalnog tuehizma, zatim cijela Vrhnja je odnijela isto također top destinacija negradskog područja, zatim naša udruga za manifestaciju Vinski maraton smo dobili drugo mjesto za manifestacije u kontinentalnom dijelu Hrvatske. Što mislim da dovoljno govori opet o svemu, zato što po meni, ne znam, fiskalno stanje jedne male općine poput nas ovdje, općina Kneževi Vinogradi ili bilo koje općine tu sa kontinentalnog dijela, ne može se usporediti sa fiskalnim stanjem u Istri ili u Primorju ili u Dalmaciji. Što se tiče posjetitelja, eto sad prije 2-3 dana je izašla informacija da čak 20% prerasta imamo u noćenjima što se tiče noćenja ovdje u Berhanji. A mislim da svi mi koji radimo u turizmu osjetili smo taj prerast. Da li je to napokon plod našeg rada dugogodišnjih? Ili je to možda globalni rast, to je upitno, ali to nije upitno da svi mi koji radimo u turizmu jako se trudimo da svi mi imamo više gostiju. Poslije zavičajnog muzeja i vinoteke u Zmajevcu imamo i ekoturistički posjetiteljski centar. Vjerovatno se pitate zašto smo ovako maskirani, ali to će nam objasniti Gabriela. Dobar dan, ponovo. Ovako, nalazimo se u ekoturističkoj posjetiteljskom centru u Zmajevcu. Ovim centrom također upravlja naša udruga Suehtuk. Sam centar je obnovljen također iz EU fondova, iz Interrega preko granične sa Mađarskom. Nositelj je bio iz Mađarske, a ovdje partner je bila općina Kneževi Vinogradi. Što se tiče samog ekocentra, obnovljena je u sklopu Berhanja Green Waysa, kako možemo vidjeti ovdje na tabli, šta znači zelena cesta. To je uvijek prvo pitanje kad mi dođu gosti. Zelena cesta je označena ruta gdje je bit obić bez automobila, znači ili pješke ili biciklom. Bilo je tu pokušaja čak i da obiđu sa konjima i sa kočijama tu cestu. Inače, sama cesta je dugačka 250 km. Označena je od Bakonje, znači malo dalje od Pečuha sve do Osijeka. Imamo tu 18 mađarskih naselja i 13 naselja u Hrvatskoj označena. Kad kažem 250 km, zato je toliko dugačka ta ruta, zato što ide preko šuma, preko brehta. I što se tiče same ceste, označena je, znači nismo mi sad tu novi asfalt stavljali 250 km, nego već na postojanoj cesti smo označili ta naselja. Inače, koncepcija cijelog tog Greenwaysa je takva da oni koji pokušaju obići tu vinsku cestu, na svakih 5 km imaju mogućnost od Murehice, postavljene su klupe, pazili su i na to da na svakih 10-12 km ljudi imaju mogućnost znači mogu posjetiti neki ugostiteljski objekt gdje mogu pojesti ili popit. Zatim na svaki 15 km imaju mogućnost smještaja. U sklopu tog projekta je obnovljena cijela ova kuća i uređen je ekocentre. Ono što je jako zanimljivo, ekocentre je prvobitno predviđen djeci. I znači od nula do pa nadalje. Međutim, onda kad ljudi obiđu muzej i vinoteku,
jako često me pitaju a šta je ona zelena kuća iza nas, pa ih onda dovedem i ovdje, pa čak i odrasli su uvijek oduševljeni samim time. Koncepcija cijelog ekocentra je izgleda tako da, to jest bit jest u tome da djeca upoznaju životinski biljni svijet autentični za ovaj dio koji se nalazi u Hrvatskoj, to jest za onaj dio zelene ceste koja se nalazi u Hrvatskoj, znači od Batine sve do Kopačeva. Kad djeca dođu u ekocentru, onda isto tako ovdje stanem s njima kod table, objasnim im samo malo duže sve ovo što sam im vama objasnila, zatim ulazimo u ekocentre i onda dolazi onaj wow efekt. Šta ćemo mi tu? Manja djeca sve do 10 godina odmah na početku uzimaju ove maske i plašteve i oblače se u životinje i znači tu prevode od pola sata do sat i pol, dva sata vremena. Zato što sve je interaktivno, imamo tablete gdje djeca mogu igrati odmah čim uđu u prvu sobu, tu možemo vidjeti životinski biljni svijet. Ovo što iza mene tu uživo možemo vidjeti, to možemo i u sobi vidjeti tu lesinu, ono što je autentično za Bansku kosu i tu žutu zemlju. Zatim sve do Kupačeva, ne znam, ode, sove su napravljene. Osim tog dijela, ovaj ekocentar ima i edukativni smisao, zato što djeci pričamo o tome kako životinje žive ovdje, čime se hrane, a sve to im objašnjavamo kroz igru. U sobama na podu su postavljene slike gdje se nalaze životinje, a na stropu su ptice. I onda djeca, recimo i to je jedna od igara, djeca moraju nalaziti koja ptica šta bi mogla pojest. Onda imamo stabla napravljena gdje sa jedne strane se pokazuje kako izgleda stablo drva, a sa druge strane se vidi kako izgleda list tog drveta. Zatim imamo još sljedeću sobu, tamo se nalazi prikaz vodenog svijeta, ono što je također jako bogata ovdje kod nas, pošto se nalazimo između Dunava i Drave. Tu im također objašnjavamo koja je riba, s čim se hrani, šta jede, zatim tu je legenda u Crvenoj mreti po kojoj je zmajevac u legendi dobio ime. Također imamo neke interaktivne igre memorija gdje na tim pločama se nalaze opet životinje i biljke koje su autentični za ovu regiju. Poslije toga, to jest ova soba samim efektom imamo takva svjetla koji daju efekt valova, pa onda mala djeca su oduševljena s time pošto izgleda kao da su ispod vode. Tu su pobacane, ovo što moram napomenuti, pobacane su plastične boce i onda uvijek me pitaju pa zašto ovo ne stavite u smeće, zašto ste bacili ovdje. To je baš zato tamo, pošto živimo u ovakvom okružju, svima nama je važno da mi kad nedjeljom ili vikendom odemo do Dunava, do Drave ili bilo gdje u prirodu, da svoje smeće koje tamo stvorimo ponesemo kuć, a ne bacamo u Dunav ili u Dravu. Poslije toga dolazimo do zadnje sobe. Tu je opet interaktivna igra gdje djeca sa konzolom, sa joystickom mogu prijeći preko ove zelene ceste cijele i stat u svakoj od 18 mađarskih naselja i također u svakom od 13 naselja koja se nalaze ovdje u Hrvatskoj. Poslije toga smo na izlazu, tamo gdje smo pokupili ove maske, imamo, to jest i oni imaju još jedan zadatak, a to jest imamo male listove gdje se djeca mogu potpisati ili napisati bilo kakvu poruku i to zalijepiti na zid. Bit toga nam je da to stablo koje se nalazi na zidu, da što prije ozeleni i mogu reći da u zadnjih godinu i pol dana razmišljamo gdje će nam sad već se nalaziti sljedeće stablo zato što je skreo zeleno ovo što trenutačno imamo. Eto da mi naručamo naše maske
Mada nismo djeca, ali eto, Gabriela i ja šaljemo vam lijepe pozdrave iz Majevca, iz Eko centra. Ako vas put nanese u Zmajevac, nikako nemojte zaobići ova turistička odredišta. Stigli smo do samog kraja današnjeg etnikuma, budite i dalje naši vjerni gledatelji. Pozdrav od moje ekipe, do sljedećeg susreta. Doviđenja.